imovinu koju vam odgovara. www.dodo.hr. Izuzetna akcija u Hervisu. 3 za 2 na obuću i role. Uzmi bilo koja tri proizvoda i plati samo 2. Hervis. Život vas ponekad neugodno iznenadi. Srećom, zato smo tu. Osigurajte na vrijeme svoje vozilo. Croatia osiguranje. ARF za staklo 12,99, ARF za kupaonicu 14,99, ARF za WC 9,99. Dobro večer. Danas je kiša bilo još samo u noći i ujutro, potom je prevladavalo sunčano. Tako će se nastaviti i u danima koji slijede. Naime, fronta koja nam je donijela prolazne oborine odmaknula je na istok kontinenta. Nad nama će jačati utjecaj anticiklone, a nestabilan zrak zadržavat će se sjevernije od nas. U takvoj će situaciji sutra najviše suha i sunčana vremena biti u središnjim europskim predjelima. Promjenjivije na rubnim dijelovima kontinenta, na sjeveru, ali i ponegdje na zapadnome Sredozemlju. U Hrvatskoj je pretežno sunčano, ponegdje s umjerenom naoblakom, a ujutro rijetko na kopnu i kratkotrajnom maglom. Vjetar većinom slab jugozapadni, na Jadranu u noći i ujutro slab burin, a danju sjeverozapadnjak, uz obalu mjestimice i jugozapadnjak. More većinom malo valovito, a njegova temperatura postupno raste. Jutarnja temperatura zraka na kopnu od 4 do 10, na moru između 7 i 13. Danju posvuda toplo, uz najvišu temperaturu uglavnom između 20 i 25 Celzijevih stupnjeva. Sunčano i još toplije bit će sredinom tjedna. Najtopliji dan po svemu sudeći bit će petak, no već i malo nestabilniji, što najavljuje lokalne pljuskove u subotu. Slično je na Jadranu, u četvrtak sunčano sa slabim sjeverozapadnjakom. U petak će zapuhati jugo, na sjeveru do kraja dana već moguć kakav neverin, a izraženije u subotu kada će i jugo pojačati. No do tada ćemo uživati u sunčanom i toplom vremenu. Srdačan pozdrav! Večeras na Prvom. U Paravanu pogledajte kako su osobe lišene poslovne sposobnosti prvi put u povijesti samostalne Republike Hrvatske glasovale na izborima, i to onima za EU parlament. Priču o kolonistima koji se protive kolektivizaciji donosi drama Veljka Bulajića Obećana zemlja. Na Drugom. U trećoj emisiji 20 godina Porina prisjećamo se Porinovaca koji više nisu s nama. Na uzbudljivu ekspediciju vodi vas pustolovni film Kongo, a serija Zakon i red zločinačke nakane u novu istragu. Na rang listama gradova u kojima se najugodnije živi, u Europi se nalazi čak 15 od 25 najbolje plasiranih gradova u svijetu, a među europskim perjanicama najčešće je Beč. Svakoga proljeća Zagrepčani pokazuju kako im je itekako stalo do njihova grada, okoliša, susjedstva, do ljepšeg i ugodnijeg života. Akcija za ljepši grad prerasla je u događaj koji svi očekuju i svi u njemu žele sudjelovati, jer iza akcije ostaju ljepši parkovi, trgovi i igrališta te zadovoljniji ljudi. Započela je i ovogodišnja akcija za ljepši grad koju organiziraju Zagrebačka banka i najpopularniji Zagrebački radio. Prva uređena lokacija prošlog vikenda je park u zagrebačkom naselju Travno, koja je ujedno i jubilarna, 10. uređena lokacija u ovoj velikoj akciji koja iz godine u godinu privlači na tisuće Zagrepčana, a pridružile su joj se i mnoge poznate osobe. Svi koji su se pridružili akciji u Travnom mogli su mnogo toga doznati o zelenim kreditima Zagrebačke banke. To su krediti koji omogućuju kvalitetniji i ugodniji život, kao i zdravije stanovanje s manjim izdacima za režije. Zagrebačka banka razmišlja zeleno i poziva vas da budete njezin istomišljenik u akcijama uređenja grada i uređenju vlastitog doma. Akcija za ljepši grad ide dalje. Slijede još dvije akcije uređenja. Pridružite nam se! Lektranal je prirodni proizvod koji sprječava i ublažava tegobe alergija. Uzmite Lektranal i osjetite razliku. Lektranal, prirodan i učinkovit protiv alergija. Život vas ponekad neugodno iznenadi. Srećom, zato smo tu. Osigurajte na vrijeme svoju imovinu. Croatia osiguranje.
Na banku. Na račun i pomalo. Na banku i živi od kamete. Mislim da bi bila široke ruke. Potrebne su vam samo 3 kune. Da osvojite 67 milijuna i 300 tisuća kuna. Svatko tko kuha sa srcem jako dobro zna da je najveća tajna u savršenom okusu. S Vegetom se bolje jede. Natural Wealth, broj 1 po izboru potrošača. Poštovani gledatelji, dobro vam večer u Paravanu. Na samom početku o jednom priznanju i to struke. Na jučerašnjoj dodjeli nagrade Velebitske degenije koje je utemeljilo Hrvatsko novinarsko društvo i zbor novinara za okoliš, dodijeljene u povodu Dana planete Zemlje, nagradu je u kategoriji televizije dobila i kolegica Tena Perišin za dokumentarnu reportažu Gradi, ruši gradi, objavljenu upravo u Paravanu 30. listopada 2012. Ovogodišnji žiri, dodjeljujući nagradu ove reportaže, ističe kako je autorica na konkretnim primjerima u emisiji polemizirala o neopravdanosti legalizacije objekata, zorno prikazujući kakve ćemo sve eklatantne primjere građevinskog rugla, trajne betonizacije i uništavanja okoliša legalizirati novim zakonom. Pogledajmo isječak iz te reportaže. Ne smete javno površenje. Snimate kuće. Treba znati zašto se snima kuće. Kolegici Perišin, suradnici na filmu, kolegici Jagori Bastalić, te snimatelji u montažeru reportaže Domagoj Mikiću, čestitke. Čestitamo također i jučer nagrađenim kolegici Lidiji Komesa, Hrvatskog radija, za najbolji rad u kategoriji radio, te kolegi Sergeju Županiću za najbolji rad u kategoriji tiska. Nakon čestitka, odlazimo na našu večerašnju temu. Neki od njih govore, komunikativni su. Drugi pak uopće ne govore, ali uz trud pronalaze način komunikacije. Neki od njih žive u ustanovama koje se godinama brinu za njih. Oni drugi započeli su novi život u stanovima kroz proces koji se zove inkluzija. Ne vidimo ih često, za većinu društva oni su poput nevidljivih ljudi. Ili kako ih terminološki određujemo, osobe s intelektualnim teškoćama. Prije 2 tjedna Hrvatska je po prvi put birala zastupnike za Europarlament. Upravo na te izbore mnogi od, kako smo ih nazvali, nevidljivi ljudi, također su izašli na izbore, ali po prvi put u svom životu. Krajem prošle godine zakon je osobama poput njih, inače je lišenima poslovne sposobnosti, omogućio pravo da glasaju na izborima. O njima ćemo govoriti u večerašnjoj emisiji sa gospođom Milankom Opačić, ministricom socijalne politike i mladih. Dobar večer. Zatim gospođom Sanjicom Grbavac, vd. Ravnateljicom Centra za rehabilitaciju Stančić. Dobar večer. Gospođom Borkom Teodorović, predsjednicom Udruge za promicanje inkluzije. Dobar večer. Te gospođom Natalijom Mirković, pravnom savjetnicom GONG-a. Dobar večer. U društvu ovih dama pogledat ćemo dokumentarni film Nevidljivi ljudi, koji prate dvije osobe s intelektualnim teškoćama, lišenih poslovne sposobnosti, kako prvi put u svom životu izlaze na izbore. U prvoj priči, pred našim kamerama, na biračko mjesto izlazi 48-godišnji Ivo Pala, koji živi u stanu sa svojih 4 sustanara u Zagrebu, dok je junak naše druge priče 59-godišnji Mladen Duka, štićenik Centra za rehabilitaciju Stančić. Moje dame, publika, pogledajmo, poštovani gledatelji, film Nevidljivi ljudi. It
Kliceki mali pevaju, pevaju, kliceki mali pevaju. Kliceki mali pevaju, pevaju, kliceki mali pevaju. Crvena paprika se zove. Crvena paprika mekanu u rižu spavane bate jelo mrkica utra. To će biti danas rutka, imamo salati i oko danas je caj koga, a sad jedan salanu kruh i caj pije. Poslije idemo na kavu. Ja sam se volio kad sam bil mali. I mali boj sam se, sad se ne boj niko, ni zubara, ni šta. Super. Ljubi. Kam te zvalo? Pa za 15 minuta, moramo čekati. Ote iz mene. Naoči. Dobar dan. Kako se ono veseli? Sve troje se. Evo gotovo. Samo malo, sad ću vam ja dati, pa ćete dati višnju ili ćete vi ići u Jukićevu ovu potvrditi. Može? Ja Jukićevu višnju. Da, ili vi ili višnju. Ja višnju. Aha, pa super. Da. I se na kavu da. Mogu da sam se ići? Možete da sam. Do tri rade, možete. Ako je previše posla. Ja možete ponedje. Pa da. I kad god hoćete. Doviđenja. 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 Malo si se obavljeno. Hvala što si se posljedio.
Mama, veli samo nemoj ovo. Po njihov pleće sam ovo i ja. Pa evo ćeš pisati nekaj ili ćeš ići na internet? Na internet. Na internet? Kaj piše? Koje je ovo slovo prvo? P. D. Do. A možeš ovdje pisati? To je, da. A. A. O. Razmak. M. Ma, ovo. E. E, ovo. Razmak. Križa, pečen, kuhana, piletina i juha i salata. I, a koliko vas je na ručku? Dvoje sad. A kaj? Marko. Tri. Samo malo. To. I tu stavi juha na to. Na juhu. Osobno ti sad treba. Ući ćemo unutra, doći ćemo do stola i tam ćeš im pokazati osobno, da oni vide ko si ti, da te tam zapišu da si došao. Dobro. Dobit ćeš listić i ideš glas. I glasno. Okej? Na komu si? Da. Dobro? Dobro. Thank you.
Evo tam listić dobri za glasa. Listić. I malo, malo napavio na krug i gotovo. Pitao za brata. Šta je brate potpisao? Pitao sam te je li on odobrio. Odobrio šta? Da idem tam. Kuda? U stan. U stan? Da. Ti znaš da smo mi s tobom o tome razgovarali i onda smo pričali da, s bratom. Da, i ono kad ste pričali u Zadru. Da, već smo u Zadru pričali kad smo bili i sad kad je to bilo aktualno, ponovo smo pričali i sa bratom i sa mamom. I poslali smo mu suglasnost i on se s time ne da se slaže, nego je oduševljen. Rekao da je jako sretan i da čim nađemo nešto, da on dolazi u Zagreb vidjeti gdje si. A kad ćete vi to... Kad ćemo naći? Da. Pa evo, sad smo u tom postupku. Da bi radila kuća. Jelena. Ne znam, ne znam. Ramir je na godišnjem. Ja idem na godišnji idući tjedan. Znam. Znači da si ti na godišnjem, kad sam ja na godišnjem. Reci. Reci. Da neću danas piti kavu. Ma popit ćeš kavu, napravit ćemo pauzu za kavu. To bez kave nikak ne ide. No, možemo i sad kad pobojaš popit kavu. Kad izajde konjera. Je li, Ljudica? Popit ćemo kavu bez kave nikak. Nikad je Ljudje, nije ovdje na žene. Radi čovjek. Ljudje najbolja. Bolja ne bih. Ovo je boje stavit, još ne idete zbore. To je boje stavit, moći kisati. E, sad ćemo onda,
šta ćeš onda na glazbu? To ću ja kavu skuhat. Hm? Hm? Dobro. Pa ćemo onda... Ljuka! Prijatni mokra. Nije, Brđan. Ako mi bude nešto pitao... A ti priznaj sve. Pa neću sve. Hm? Neću sve. Nećeš priznat ništa? Onda ne. Mi moramo popit hitno kavu. Ja idem skuhati kavu dok vi pjevate, može? Dobro. Ja bi još jedno zapušao da me snimaju, da vidim, da oni vidu kako, kako pušim. On tu živi, mi to njemu ne možemo zabraniti. Ko što mi u svom domu pušim? A ja bi sad rekao, neko oni vidi kako pušim. Da, da, da. Branka, šta je rekao brat mi? Da. Brate, jesi ti to potpisao? Jesi potpisao ti? Ja sam svoje rekao. A kad bi ja bi ti mamu vidjeti? Ne, nego ja bi tio mamu da dođem kući. Ako to bude daleko od mene. A mi radimo na tome da budete svi blizu jedni drugima i da se družite zajedno i da se često posjećujete. Dom. Na kave i na sve. Gdje ti sedaš? Dođi Duka, sjedni. Da te mogu pismom zvati, ja bi piva život živim. Da te marem ne vratim, kad smo sretni bili. Da te mogu pismom zvati, ja bi piva, ne bi staja, da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja. Još nije, do 7. mjeseca. I onda ćemo biti? U Evropskoj uniji. Tako. Smo to dugo čekali. Pa nećemo baš dugo. Sad nećemo, jel to dugo smo čekali do sada? Da.
Poštovani gledatelji, evo nas natrag u studiju Paravana. Pogledali smo, dakle, film Nevidljivi ljudi. Gospođo Opačić, vidjeli smo, dakle, dvoje ljudi koje su lišene poslovne sposobnosti. Ja sam cijelo vrijeme govorio pravne, ali onda su me ispravljali. Hvala vam lijepo. Naučio sam kako su glasali. Zakon je negdje pred kraj prošle godine donesen na vaš prijedlog, ali uz inicijativu GONG-a, je li tako? Tako je, da. Pa evo, mi smo zajedno sa Ministarstvom uprave prihvatili ovu inicijativu jer smatramo da je bila apsolutno opravdana. Ljudi, bez obzira na to što su imaju lišenu poslovnu sposobnost, imaju pravo da izađu na birališta. Evo, mi smo to ovog puta, po prvi puta njima omogućili i moram priznati da sam zadovoljna s tim i odaziv je bio, evo, pristojan. Da, prednjačimo. Obzirom da osobe s intelektualnim teškoćama glasu u Austriji, Italiji, Španjolskoj, Finjskoj, Švedskoj, Irskoj, Nizozemskoj, Velikoj Britaniji i sada Hrvatskoj. To je bila vaša želja i inicijativa. Zapravo zakonskim izmjenama učinjen veliki iskorak, jer se zapravo na taj način i naš zakon uskladio sa Konvencijom Ujedinjenih naroda o pravima osoba sa invaliditetom, koji zapravo omogućuje da osobe s invaliditetom na ravnopravnoj osnovi sudjeluju sa svim ostalim građanima u političkom i javnom životu. Zapravo cilj tih zakonskih izmjena je bilo da se osobama sa invaliditetom omogući da na ravnopravnoj osnovi i način sudjeluju u izbornom procesu i da, on je rezultat zapravo jedne velike zagovaračke inicijative udruga, ali koja je ostvarena u suradnji sa institucijama, znači i sa pravobraniteljicom za osobe s invaliditetom, sa Državnim izbornim povjerenstvom, sa Ministarstvom uprave i Ministarstvom socijalne politike i mladih. Dobro. Radilo se, dakle, radi se o članku 29 Konvencije o pravima osoba s invaliditetom. To je više od 16.000 osoba s intelektualnim teškoćama, koje su u potpunosti lišene poslovne sposobnosti. Prema podacima koje smo dobili, izlaznost je visoka bila u 13 ustanova socijalne skrbi, potvrđuje da je intencija zakonodavca bila opravdana. U tih 13 domova sveukupno je 2400 korisnika glasalo, od 612 prijavljenih za glasovanje glasovalo je njih 568. Dakle, kad smo bili u Stančiću, vi ste imali 40 na kraju onih koji su izrazili želju. Iako je onda na kraju 30 izašlo. 40 ih izrazilo želju da glasuje, ali ih je 30 izašlo na biralište. Što vi kao, dakle, Stančić je 55-godišnja tradicija. Ovo je i za Stančić bio veliki dan. Jedna velika je, novina. Svakako, jedno veliko uzbuđenje. Korisnici koji su izrazili želju da glasuju bili su danima u iščekivanju tog dana kada će oni glasati, kada će biti ravnopravni sa svima ostalima i kada će dati svoj glas. Gospođo Teodorović, ovo je, pričat ćemo o emisiji o inkluziji, o deinstitucionalizaciji, pogodio sam, a tijekom emisije, ovo je jedan dio toga. Pravo sigurno da je jedan dio toga. To je dio, kao što je već rečeno, Konvencije Ujedinjenih naroda o pravima osoba s invaliditetom, koju je Hrvatska među prvima ratificirala, potpisala i time se obvezala da će učiniti sve što je u njenoj moći da osobe s invaliditetom steknu sva ona prava koja svi mi imamo. Međutim, i ovaj dio nije jednako, reakcije nisu bile podvojene, su bile u jednom trenu. Prije svega, ja moram reći, svjedočili smo uzbuđenju i Iveka i Mladena. Sa nama su i predstavnici Udruge za promicanje inkluzije i Stančića. Tu su i njihove zastupnice koje su nam jako puno pomogle. Hvala vam lijepo objema jer ste bile s nama cijelo vrijeme. Tu je bilo zaista veliko uzbuđenje. Međutim, u jednom trenutku nisu svi reagirali na unisoni način kao vi večeras. Naime, predstavnica Hrvatskog saveza Udruga za osobe s mentalnom retardacijom, gospođa Ivana Mance, upozorava da je otvorena mogućnost manipulacije budući da osobe sa srednjom i teškom mentalnim oštećenjem zbog svog stanja ne mogu shvatiti značenje izbora i ostvariti biračko pravo. Zato je potrebno individualizirati pristup kod lišavanja poslovne sposobnosti. Ona je na tu točku vratila. Što kažete o tome? Jeste li se dovoljno individualizirali? Kod Iveka i Mladena smo to vidjeli da jest bilo, ali da li je to tako svugdje bilo? Kako reagirate prije svega na ovo? Mislim da i ovo što ste malo prije rekli, dakle 40 ljudi je u Stančiću reklo da će izaći na biralište, pa ih je izašlo nešto manje.
Dakle, mi smo im otvorili mogućnost. Međutim, i u Stančiću i mnogim drugim ustanovama postoji jedan broj ljudi koji ne mogu ne samo izaći na birališta, nego ne mogu ni puno manje od toga. Međutim, ima i ovaj dio koji može. Prema tome, zašto ne otvoriti prostor da ljudi koji mogu doći, zaokružiti i izraziti na neki način svoje mišljenje... Tu se slažem, ali citirajući vas, čini mi se da ste nakon izbora rekli politika je umijeće moguće, tako nešto. Zanima me taj prostor moguće manipulacije. Odnosno, koliko se njima, to možemo iz iskustva pitati, informira tko je taj, to ime na listiću, što on zastupa, koje su njegove političke... Razumijete o čemu govorim? Razumijem, samo vi imate manipulaciju puno šire od ovog prostora o kojem danas govorimo. Vi imate manipulaciju i sa ljudima koji su u starijoj životnoj dobi. Ne moraju imati oduzetu poslovnu sposobnost, ali se s njima isto tako može manipulirati. Dakle, ako ćemo manipulaciji onima koji nisu dobro namjerni, onda toga uvijek ima. Ja mislim da su ustanovama izašli doista na izbore oni koji su mogli biti svjesni toga što znače izbori. I zaokružili su... Ne govorimo o bojazni, ipak je 16.000 glasova, a sad je bilo na europskim, čini mi se, oko 5.000 glasova, pa velika je brojka, recite. Često je taj strah od zloupotrebe njihovim glasovima zapravo temeljen na stigmama i ovoga predrasudama i to ne znači da se tim zapravo osobama treba uskratiti to pravo. Obveza je zapravo zajednice da im pruži podršku. Evo, jedan od i tu naravno udruge mogu svakako pomoći. GONG zajedno sa udrugom za samozastupanje, znači čiji su članovi osobe lične poslovne sposobnosti, provodi edukacijske radionice za takve osobe po čitavoj Hrvatskoj, znači za lokalne grupe tih osoba gdje ih zapravo educira o važnosti izbora, o vrstama izbora, o proceduri glasanja. I zapravo edukacija je jedan od načina kako bi se evo, smanjila ukoliko postoji ta mogućnost manipulacije. Dobro, slažemo se svi, htjeli ste isto vidjeti, reci. Ja sam htjela reći isto da sam bila skeptična u početku, pitajući se što se sve može dogoditi tijekom glasovanja. Međutim, osigurali smo kvalitetnu podršku svakom od korisnika. Razgovaralo se s njima prije toga, pripremalo ih se. Osobe podrške su bile uvijek uz njih i prisutne. Tako da ja sam bila cijeli dan tamo, svi voditelji, upravo zbog toga da spriječimo ikakvu mogućnost manipulacije. Na kraju krajeva mislim da smo svi stručnjaci i da smo prvi ti koji bismo spriječili bilo kakav pokušaj manipuliranja. Da, je li dovoljno bilo, je li ova situacija, dakle, to je bilo 11. 12. mjesec, ispravite me, izglasan zakon i odmah nakon 4 mjeseca se dogodilo. Je li bilo dovoljno vremena za ovo sve što govorite, podršku društva, okolini, institucija? Pa naravno da je... Jesmo imali već glasanje? Tako, imali smo već, da. Jedino što su nas ovi izbori iznenadili s obzirom na svoju ovoga brzinu. Mi smo zapravo... Možda više prije zakon, jesmo znali da će biti tu negdje dva glasanja da, za europske i sad opet međutim, lokalne. Evo, sad s obzirom... Međutim, treba istaknuti, evo primjerice, udruga za samozastupanje već educira svoje članove. Iako to pravo nisu mogli imati, oni su ih zapravo i već ranije educirali što to pravo znači i zašto je važno da bi oni to pravo mogli imati. Mi evo sad u susret lokalnim izborima educiramo druge lokalne grupe, ali vjerujem da neke udruge već itekako rade sa svojim korisnicima i zapravo razgovaraju o tome. Ja samo brinem jednu stvar, dakle, advokatus diaboli. Ispričavam se, ali to mi je posao. Ja sad pozovem i Iveka i cijelu stambenu zajednicu, tamo nas gledaju, vjerovatno, i Mladena i njegovu ekipu u Stančiću. I užasno su se i mi vezali. Dakle, kad čujete da Ivek zaista pita Marija kad bi mu na kavu, to je bilo. Mi smo morali stvarno po njegovom diktatu. On je bio takav da kako me smijete, onda me morate slušati. I zaista tu i s Mladenom su imali vezu. S druge strane, ja se bojim, pozdrav svima tamo, ja samo izražavam jednu bojazan u smislu koliko tog shvaćanja ima. To je jedino pitanje. Mislite koliko razumijevaju sam taj čin? Pa vidjeli ste da Mladen itekako razumije. Jedan od njegovih interesa je zapravo politika i on to kontinuirano prati. Politiku, sport, automobile i tako nešto još. Teslu, elektronički auto. Da, elektronički auto. Mi smo, naša je dužnost bila da ponudimo svim korisnicima tu mogućnost. Oni koji su mogli razumjeti, dobili su podršku i dakle iskoristili su svoje biračko pravo. Do koje mjere svaki od njih razumio, to ni ja sad ne mogu znati. Ali
kažem da svi oni koji su iskazali želju za glasovanjem imali su tu priliku. Dobro, lijepo je biti u ovom društvu tih malobrojnih zemalja da prednjačimo. U nečemu, evo, u Gongu možemo reći prednjačimo. Ali nadamo se da ćemo i u lokalnim sljedećim izbora stvarati još taj pomoć institucija, društva i okoline. Ali ono što smo u ovome filmu vidjeli, dakle, dva načina življenja osoba s intelektualnim teškoćama. Jedno integrirano i kroz inkluziju, dakle u stanu Iveka i mladena koji živi u stančiću, iako sa željom da i on postavlja pitanje vama da li i kada će brat potpisati njegov da se to dogodi. Postala je dakle želja ministarstva s nekim master planom do 2016. Da dođe do u većem omjeru deinstitucionalizacije. Da, pa to je jedna strategija koja je donesena u Hrvatskom saboru i mi do 2017. godine ćemo nastojati jedan broj ljudi koji to mogu, da tako kažem, izmjestiti u stambene zajednice. Smatramo da je to nešto što je u zadnjih nekoliko godina se pokazalo kao dobro ne samo u zemljama Europske unije nego i u Hrvatskoj. Dakle, mnogi domovi su krenuli u tu vrstu zbrinjavanja svojih korisnika. Oni imaju puno kvalitetniji život u stambenim zajednicama nego što to imaju institucijama u svu brigu svojih djelatnika. Oni bi trebali biti, da tako kažem, izmješteni u stambene zajednice uz potporu stručnjaka koji se u ovom trenutku za njih brinu. Dakle, 61 dom koji u ovom trenutku zbrinjava osobe sa intelektualnim ili mentalnim oštećenjima je krenuo lagano u deinstitucionalizaciju. Ono što smo mi zatražili pomoć ili bolje rečeno, prihvatili smo ponudu Otvorenog društva da nam pomogne u financiranju, tako je, prvih dvije ili tri godine tog procesa, da malo pojačano krenemo u stančiću i oslobođenju. Dakle, to nije uspjelo. Na neki način vi ste i 2006. ako se ne vjerujem, već imali taj proces. To, međutim, vi kažete djelomice. Gospodin Teodorović, ja sam sam razgovarao, vi imate u udruzi da velik dio u postotku još većem bi mogao otići u inkluziju. Gotovo u potpunosti. Gledajte, već smo spominjali Konvenciju Ujedinjenih naroda koja u članku 19 vrlo jasno govori o tome da sve osobe, svi ljudi s invaliditetom imaju pravo na život u zajednici. Dakle, to je njihovo pravo. Ovako ih smatrate izoliranim kao nevidljivi ljudi, kao što smo stavili? Tako je, da. Dakle, oni imaju pravo, to znači da društvo treba stvoriti uvjete u kojima će oni moći uspješno živjeti u zajednici, ali ključ nije u njihovom preseljenju u stan ovaj ili onaj. Ključ je zapravo u promijenjenom odnosu prema tim osobama, u prepoznavanju njihovih potencijala, njihovih kvaliteta, u činjenici da oni mogu svaki na svoj način doprinijeti i zajednici u kojoj žive i da budu u toj zajednici vidljivi i prihvaćeni. U tom, dakle, cijelom toj priči o deinstitucionalizaciji nekako se iskristalizirao pitanje institucije Doma za rehabilitaciju Stančić. Roditelji čije su djeca, već odrasli ljudi, ali neki njih, dakle, imaju roditelje koje su njima djeca, su zabrinuti zbog odlaska, brinu se zato što nisu dovoljno informirani, možda su u strahu. Koliko se ja sjećam, ovdje imam očitovanje radničkog vijeća iz 23.11. Mislim da ste ga, da, vi ste ga potpisali, da ste vi bili predsjednica radničkog vijeća. Zabrinuti gdje i na način koji će se korisnici biti zbrinuti. Za korisnike koji nisu iz Zagreba, Zagrebačke županije, navedena je regionalizacijama što to značilo, nema razrade. Dakle, brinete se zato što je sve na neki način prema onome što vidimo ovdje za vas tad bilo mistično. Jeste što promijenilo u tom smislu? Pa promijenilo se utoliko što smo počeli puno intenzivnije surađivati sa ministarstvom. Isto tako i sa roditeljima. Roditelji su još uvijek donekle zabrinuti i ja razumijem njihovu zabrinutost. Naime, institucija ima svoje loše strane, ali daje i roditeljima određenu sigurnost. Svakako da jedan dio naših korisnika bi sigurno već sad poželio na ovaj način izaći iz institucije i živjeti jednim kvalitetnijim i boljim životom. Ja bih tu povukla paralelu jednako kao sa glasovanjem. Naše je da ponudimo svima, svakom od naših korisnika, taj drugačiji,
kvalitetni život u zajednici, a njihovo je da, dakle, iskažu prema svojim sposobnostima, afinitetima i željama. Može li taj proces ići ono u dva smjera? Da, da je institucionalizacija u onom opsegu kojem je moguće, uz pomoć ovih fondova koje ima i udruga, a u onom dijelu da ostaviti, ali promijeniti uvjete u kojima oni žive. Jer bez obzira što mi govorili, ja sam svjedočio i kolega Krce, jakoj posvećenosti vašeg osoblja prema svojim štićenicima, ali s druge strane uvjeti nisu onakvi kakvi bi vam bili ugodni. Soba u kojoj je mladen je 8, ja mislim, kreveta, nema personaliziranih ormara i tako dalje. Da li možemo onda napraviti kompromis da barem, ja ne znam, tamo je i spomenik kulture su neke zgrade, pa onda smo i sastavili kulture. Tako je, jedna zgrada je spomenik kulture. I manje Grofa Draškovića, mislim. Uvjeti nisu sjajni, to je činjenica. I s te strane doista bi trebalo se tim korisnicima omogućiti kvalitetni uvjeti života. Ja vjerujem, evo, i pozivam i ovdje i roditelje isto da u ovom procesu koji će biti dugotrajan, da nas podrže, da nam pomognu, da budu na neki način naši partneri i supervizori u cijelom tom projektu iseljenja. Ono što je briga roditelja, što će biti s njihovom djecom kada njih ne bude. Mislim da svatko ovdje prisutan je dovoljno odgovoran, u stvari i više nego odgovoran, da sigurno će njihova djeca biti maksimalno zbrinuta u svakom od ovih oblika stanovanja. Gospođo Teodorović, kad govorimo o, dakle, onome što i struka kaže, dakle, upozorava na tendencije upravo prema inkluziji, materijale koje sam iščitavao upozoravaju na činjenicu da možda mladen, da je prije 10 godina bio integriran i živio ovako u stanu, bio bi puno samostalniji. To je ono što, čini mi se, vaša udruga želi istaći. Pa ne, naša udruga je, evo, 97. krenula s tim programom i razvijala ga praktički u cijeloj Hrvatskoj, bilo gradeći te službe ili podržavajući druge nevladine, prije svega organizacije u Hrvatskoj, da krenu tim putem, ali i u regiji. Međutim, iako smo mi, i mogu reći to, da danas sigurno oko 300 ljudi sa intelektualnim teškoćama žive u stambenim zajednicama, što kroz državne institucije, što kroz nevladin sektor. Ali, iako smo mi 97. krenuli, mi zapravo jako kaskamo za razvijenim svijetom. Naravno da je tu bio rat koji nas je zabremzao vrlo ozbiljno. Ali što ćemo sa strahovima roditelja, dakle, koji upozoravaju? Mislim da na koji način ih rješavati? Evo samo neke stavke koje sam vidio. Dostupni sam i pisma roditelja koje smo u redakciju dobili. Primjerice, postavljaju pitanje na koji način oni navode, dakle, 300 toliko korisnika, na koji način ćete organizirati 24-satnu liječničku skrb za one koji trebaju. Gledajte, treba znati o čemu govorimo. Dakle, ako govorimo o stančiću ili manje više u većini naših ustanova, imate populaciju koja je vrlo različita i u odnosu na dob i u odnosu na potrebnu podršku. Ali imamo i grupu ljudi koji prije svega imaju zdravstvene probleme. To su ljudi koji su u stacionarima, koji se hrane uz pomoć sonde, koji su nepokretni. U biti, ti ljudi bi pripadali, po meni, zdravstvu. Jer ono što njima treba je prije svega jedna kvalitetna zdravstvena skrb za koju ja jako sumnjam da je zapravo mogu dobiti u većini naših institucija. Velika većina korisnika u institucijama nema takve zdravstvene probleme i ako živi u zajednici, onda dobije onu zdravstvenu skrb koju svi mi dobivamo. Dakle, ono što mi se čini da treba istaknuti, a to je da nije možda iskomunicirano sa našom javnošću, da
oko 10% stanovništva, razgovarali smo, ima neki stupanj invaliditeta, a od toga 3% intelektualno, a od toga 0,03% one najteže. Tako je. Dakle, to je zaista, nije toliko velika brojka. I kada bi se razgovaralo sa obiteljima, vi ste isticali nekoliko puta, koliko mi se čini, da to nije ni problem zapošljavanja ili otkaza onih koji su u institucijama. Ne. Dakle, mi smo zadnjih nekih pola godine bili na razgovorima vrlo intenzivno i u Sloboštini i u Stančiću. Razgovarali smo i sa zaposlenicima i sa roditeljima. Mislim da je razgovor jedini način na koji možemo odraditi ovaj cijeli proces. To nije proces koji se može raditi po političkom nekakvom diktatu i reći ti sad ljudi idu van. Kako ćete riješiti ovu činjenicu? Je li točna informacija da Otvoreno društvo je za godinu dana financira, nakon toga preuzima država ili je li to netočna informacija? Ne, dali su novac, sad smo se dogovorili za, čini mi se, više od 2 godine. Nakon toga mi ćemo aplicirati na fondove Europske unije zbog toga što je to usluga u zajednici koja se može sfinancirati iz fondova. Dobro. Htjela bih samo ovo reći. Dakle, iz institucija u ovaj način života u stambenim zajednicama idu samo oni ljudi koji u stambenoj zajednici mogu živjeti. Mm-hmm. To će odlučiti struka. Dakle, to procjenjuju ljudi koji su stručnjaci, koji sa korisnicima žive godinama i oni mogu donijeti odluku ko je spreman za život u stambenoj zajednici, tko ne. Ljudi ne idu u stambenu zajednicu živjeti sami. Oni tamo idu živjeti, dakle, uz 24-satnu potporu stručnjaka. I utoliko svi ljudi koji u ovom trenutku su zaposleni i u Stančiću i u Sloboštini su ljudi koji će samo o korisnicima skrbiti više ne u instituciji nego u stambenoj zajednici. Vi ćete nakon 2 godine morati ići na europske fondove. Tako. Što ako se dogodi i, ne znam, promjena vlasti i ne postoji kontinuitet te političke volje da se to održi? Što ako se dogodi, ne, vraćamo i sad u institucije? Da, gledajte, imamo li garanciju da se to neće dogoditi? Gledajte, ovo je strategija koju je donio Sabor puno prije mene. Prema tome ja sam nastala na njoj raditi. Ovo je nešto, nije država počela niti sa mnom, niti s nekim ko dolazi za mene. Prema tome, ovo je jedan proces koji će morati svi poštivati. I ovo je pitanje ljudskih prava. Dakle, nitko više neće moći korak unatrag napraviti zbog toga što ćemo biti članica Europske unije i bit ćemo dužni osigurati svima onima koji to mogu bolje uvjete života. Htjela bih još nešto reći što je jako važno za roditelje, to sam svaki put rekla kad sam razgovarala s njima. Oni koji ne budu mogli živjeti u stambenoj zajednici, moći će se vratiti ili u Sloboštinu ili u Stančić. Dakle, mi ne ukidamo te dvije ustanove. Mi ćemo naravno odatle malo po malo ljude smještati u njihov kvalitetniji život, ali isto tako smanjivati svoje troškove. U jednom okruženju koje ste i sami rekli da je vrlo loše, u vrlo lošem stanju. Dakle, mi u ovom trenutku nemamo novaca da tamo uložemo, ali ćemo u nekom trenutku imati novaca da uložimo u ovaj stacionarni dio. Mm-hmm. Dakle, to je ovo o čemu je gospođa Borka govorila. Ljudi koji doista trebaju puno bolje uvjeta života jer žive na sondama, na kateterima, da, dakle, žive vrlo, problem, vrlo teško. Da, jedini je problem, znate, prije, ne znam, 2006. ne znam koje vidim ovdje, projekt koji smo isto dobili, je bio za obnavljanje upravo Stančića ovo tu, pa je neki 2 milijuna kuna utrošeno. 2 milijuna kuna je utrošeno. I onda je stalo. Na projektnu dokumentaciju, da. I komunalne naknade. Da. Tu je bojazan da opet nešto ne nestane. Ne može... Ja ne znam da li je za ovo iko je odgovarao, to je istina. To je iz prijašnje, dakle, da, nomenklature. Nećemo sad ovaj citirati. Ali mi je nevjerojatno da je veliki broj novaca, a ono koje je vaš trud, dakle, objašnjavanje, vidim da ovdje se zaista komunikacija može napraviti. Da, roditelji mogu dobiti bolje skrb za svoju djecu, da zaposlenici neće dobijati otkaze i završit ćemo sa ne znam koliko stručnjaka. To je ono što vi želite reći. Da. Htjela bih reći i to da ne smijemo zaboraviti činjenicu da velika većina ljudi sa intelektualnim teškoćama i to i onih sa velikim teškoćama žive u zajednici u svojim obiteljima. Dakle, otprilike 1/3 je smještena u institucijama i sama ta činjenica po sebi govori o tom da li ti ljudi mogu ili ne mogu živjeti u zajednici. Društvo je potaklo, ja vjerujem da razvojem službi podrške u zajednici će biti još lakše. Ali i danas roditelj ima niz beneficija, odnosno sama osoba od osobne invalidnine. U svakom slučaju dolazimo u jednu fazu društva gdje možemo reći da više nećemo imati emisije u kojem ćemo filme nazvati nevidljivi ljudi. Oni su dakle, državljani ove države, oni su naši sugrađani koje ne bismo trebali vidjeti samo tek onako povremeno, kao što sam ja prigodno došao snimiti film, čini mi se.
to bi mogao biti zaključak ove emisije, bar danas. Ma mislim, gledajte, taj proces naprosto ide nezaustavljivo. Mi imamo danas u Loboru veliki broj stambenih zajednica. Dakle, tamo se iznajmljuju kuće koje se mogu vrlo povoljno iznajmiti. Tamo se organizira život za ljude. Mi smo dobar dio stanova koji smo uzeli od Audija, dakle državnih nekretnina koje su stajale neiskorištene, stavili smo ih u funkciju stambenih zajednica. Na tome osigurat će se i određeni stambeni fond, možda i putem roditelja. Naime, kad sam ja razgovarala sa roditeljima, jedan dio njih je izrazio želju da nakon njihove smrti njihova nekretnina, ako imaju jedino dijete, ostane dijete tu. Mi ćemo naći način... I tu ćemo onda možda napraviti jednu novu emisiju, moramo završiti, upozoravaj me, gdje ćemo paziti i na njihova prava da se ne događa da prešutim u ostavinskim raspravama brata ili sestru koja ima intelektualnu teškoću, Down sindrom i tako dalje. To je jedna nova tema. Nova tema, ali ne bi bio u koži tog brata koji je to zatajio. Mislim da je teško živjeti s tim. Hvala vam lijepo, hvala vam lijepo što ste bili večeras naši gosti. Iliku i Mladenu, njihovim prijateljima, veliki pozdrav iz Prisavlja. Hvala vam lijepo što ste nas primili, dali nam svoje povjerenje. Poštovani gledatelji, bilo je to večeras sve. Vidimo se za 2 tjedna jer idući tjedan s vama je kolegica Tina Šimunina. Sutra na Prvom. Dođite na Globalno sjelo i zabavite se uz naše nove priče. Dokumentarni film 10 mjeseci za život govori o sudbini obitelji Slavka Golštajna na početku Drugog svjetskog rata. U Horizontima, u Crnoj Gori se i nakon 7 godina od neovisnosti najživlje debatira o tomu tko je, a tko nije za samostalnost. Kako izgleda obuka finskih graničara i instruktora za Schengen. U drugom formatu gostuje književna zvijezda UNESCO. Na Drugom prenosimo utakmicu Lige prvaka Borussia Dortmund Real Madrid. Ovo je priča o dvojici prijatelja iz romskih baraka i njihovom glazbenom snu. Kustum Barić, živim u barakama. U četvrtak na Prvom. Ne propustite Eunigmu, novi kviz Hrvatske televizije. Kviz u kojem svi dobivaju i znanje i novac. Borussia Dortmund, Real Madrid. Treći puta ove sezone. Sada s još većim ulogom. Traži se mjesto u finalu, traži se karta za Wembley. Hoće li biti treća sreća za kraljevski klub ili novi uspjeh Klopovih trupa? Doznajte u srijedu, 24. travnja, samo na HTV2. Prijenos utakmice omogućuju vam Heineken i UniCredit Grupa, sponzori UEFA Champions League. Novi auto je tako blizu uz AutoCredit. Faks? Kako? Uz studentski kredit vrlo lako. Vrijeme je za novu kuhinju. I gotovinski kredit. A ja želim svoju sobu. Tvoju želju će ispuniti stambeni kredit. Krediti Splitske banke za sve vaše potrebe. Splitska banka. Gradimo uspjeh. Zajedno. Pokrenite se. Igrajte, Lota, igrajte. Zakon se ne igra i nebo se dobio. I odigrajte za super sedmicu. I još ću igrati. Za 67 milijuna i 300 tisuća kuna. E-ušteda, veći izbor, niže redovne cijene. Već sada u Šparu i Intersparu. Sir Tilzit 450 grama 22,99. Minjon Napolitanke 210 grama 9,99. Cijene proizvoda nisu akcijske, nego redovne. Baš za mene! Ready for a lesson. Go! Ovog travnja. You're not a man. You're nothing more than a maniac. Iron Man 3 u svim kinima.